nas sve zajedno. Pres konferenciju sam sazvao nakon jučerašnje odluke Povjerenstva za sprečavanje sukoba interesa, kako bi objasnio što se je dogodilo, kako ja vidim cijelu situaciju. Cijelu kronologiju ću vam dati i dosadašnje postupanje povjerenstva u sličnim situacijama. Dakle, ne mislim nikoga niti napadati, niti se mislim braniti, iznijeti ću činjenice i postaviti ću neka pitanja. Tako da imamo jasnu sliku, jer jučer nakon objave povjerenstva, to je bilo u otprilike 15 sati i 30 minuta, ja sam dobio obavijest na mail, bez potpisa, dakle nema potpisa tko je u ime povjerenstva poslao taj mail, samo logo povjerenstva gdje me informiraju, doslovce kažu da me informiraju, da je otvoren taj postupak i da ne traže od mene u ovom trenutku nikakvo očitovanje. Otprilike 50 minuta nakon toga izlazi već prva vijest, gdje glasnogovornica povjerenstva kaže da je povjerenstvo odlučilo o otvaranju postupka i tada kreće medijski taj hype, da tako kažem, gdje ja nisam imao prilike se očitovati. Dakle, stvoren je jedan dojam u startu da sam napravio nešto što do sada nije bila praksa, da sam napravio nešto što nije u skladu sa pravilima i praktički već u popodnevnim i večernjim satima stvoren je dojam o mojoj krivnji. Dakle, ja ću iz tog razloga danas vrlo temeljito i po činjenicama objasniti što se je dogodilo. Usporedit ću to sa dosadašnjim postupanjima visokih državnih dužnosnika i dosadašnjom praksom povjerenstva, pa neka javnost onda presudi i vidi o čemu se tu radi. Dakle, idemo redom. Postupao sam identično onome što je bila praksa na svjetskom prvenstvu u Kataru 2022. godine. A to znači sljedeće. Prvo, dobio sam službeni poziv predsjednika UEFA Čeferina da nazočim utakmicama Europskog prvenstva. Taj poziv dobili su i predsjednik Republike, i predsjednik Vlade, i predsjednik Sabora. Dakle, radi se o dosadašnjoj praksi gdje uvijek Međunarodne federacije ili zemlja domaćin pozove političke predstavnike zemlje koja igra utakmicu da dođu i gledaju tu utakmicu. Uz poziv koji je išao prema meni, protokol Vlade dobio je, da li od HNS-a ili od UEFA, informaciju da je 8 mjesta u tom prostoru koje UEFA ima namijenjeno izaslanstvu Republike Hrvatske. Dakle, klasična situacija kako je bila i u Kataru, gdje su temeljem poziva odlazili najviši hrvatski državni dužnosnici zajedno sa izaslanstvom i članovima obitelji. Druga stvar, dakle prvo službeni poziv. Druga stvar, službeni avion. Od vremena Franje Tuđmana, pa preko Ivice Račana, Ive Sanadera, Jadranke Kosor, Zorana Milanovića, Andreja Plenkovića, svaki puta se na ovakva događanja išlo i službenim avionom. Dakle, nema nikakve iznimke, niti ovo moje postupanje odudaralo od bilo čega što se je događalo svih ovih 30 godina. Dakle, službeni avion korišteni za takve svrhe temeljem odluke predsjednika Vlade i predstojnika ureda koji odobravaju službeni zrakoplov za službene svrhe. Ovo je bila službena svrha. Nisam još spomenuo da smo dan ranije, u petak, bili na otvaranju izložbe u organizaciji HTZ-a, na koju sam isto tako bio pozvan, gdje su bili i ministar Glavina i državni tajnik Družak, koji bi onako išli na tu izložbu, tako da i to još jedan dio te sve ukupne priče vezane za Berlin. E sad, dolazimo do onog trećeg, što je tema zbog koje je povjerenstvo otvorilo taj predmet protiv mene, a to je put člana obitelji, u ovom slučaju moga sina. Dakle, na svjetsko prvenstvo u Kataru i predsjednik Vlade i predsjednik Republike, pa i ja kao predsjednik Sabora, išli smo u društvu sa članovima svojih obitelji. I to nije izazvalo nikakav interes povjerenstva za sprečavanje sukoba interesa, niti su otvorili bilo kakav postupak, niti su dali bilo kakve smjernice, niti bilo kakve naputke državnim dužnosnicima da to nije u redu i da treba mijenjati tu praksu. Ja sam se, držeći se
toga što je bilo u Kataru, ja sam postupio na identičan način, baš vodeći računa o tome da je to bilo postupanje koje od strane Povjerenstva za sprečavanje sukoba interesa, pa i javnosti, nije bilo dovedeno u pitanje. I u najavi odlaska stavio sam da uz mene ide i moj mlađi sin, koji je maloljetan. Dakle, to je bilo u petak u najavi. Jučer me iznenadilo, nakon što je Povjerenstvo otvorilo predmet, da jedan dio medija piše kao da je to nešto novo. Kao da sam ja inkognito njega stavio u avion i da se to nikad prije nešto slično nije događalo. Dakle, postupio sam baš identično onome što se je događalo i kako se radilo u Kataru. Bez ikakve zadnje namjere, nego otvoreno, jasno i vidljivo stavio to u najavu, misleći da je to tako treba biti. Jer je tako bilo prije godinu i pol dana, a i bilo je takvih situacija i ranije. Dakle, sad se postavljam sljedeće pitanje, a molio bih i volio bih da predsjednica Povjerenstva za sprečavanje sukoba interesa javno kaže kako je moguće da otvara postupak protiv jednog dužnosnika koji je postupio identično kao i drugi dužnosnici prije njega protiv kojih nisu otvoreni ti postupci. Da li to znači da će sada, nakon što otvorim postupak protiv mene, biti otvoreni postupci protiv drugih? Moje mišljenje da za to nema razloga, dakle da ne bi rekli da se sad branim pa optužujem druge, ali koja je to logika da ako je to do jučer bilo u redu, danas to u redu nije? I koji su to standardi da se primjenjuju jedni standardi na predsjednika Sabora, a drugi standardi na predsjednika Vlade i predsjednika Republike? Dakle, moje postupanje identično. U mom slučaju otvaraju postupak, u ovim slučajevima nisu otvorili postupak. I očekujem da će obrazložiti i objasniti javnosti kako je to moguće i zašto su to učinili. I tko je to učinio? Da li je Povjerenstvo imalo svoj sastanak ili se to radi po nekim drugim procedurama? Mene to zanima, jer sam doveden u jednu situaciju koja je poprilično neugodna, gdje ispada da sam napravio nešto mimo pravila, suprotno od onog što je bilo do sada, gdje sam zloupotrijebio praktički svoju poziciju i iskoristio to za dobrobit nekoga od svojih bližnjih. Dakle, evo, to je za sada ono što vam imam reći. Spreman sam odgovoriti apsolutno na sva pitanja i volio bih da stvarno imamo jednu objektivnu sliku da građani u konačnici mogu presuditi.